Odakle mržnja? Zašto griješimo? Moram li trpjeti? Može li život bez križa? Zašto sveta misa? Kamo da idem, Isuse? Gdje je kraj? Gdje je kraj? Pod križem. Emisija o izazovima u životu vjernika. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, srdačan pozdrav u još jednoj emisiji Pod križem. Hvaljen Isus i Marija. S vama je večeras velečasni Krunoslav Kolar, a danas ćemo zajedno razmatrati o svetom trodnevlju u otajstvu Euharistije. Evo, započeli smo ove nedelje proslavom nedelje muke gospodnje, sveti ili veliki tjedan u kojem razmatramo o onome otajstvu po kojem smo spašeni. Evo tako ćemo danas malo dublje ući u svojevrsni uvod u sveto trodnevlje, ali možemo reći i u jedno dublje i drugačije razumijevanje otajstva svete mise, to jest Euharistije. Evo samo sveto trodnevlje je središnje slavlje liturgijske godine u kojem pak aktualiziramo Božje djelo spasenja. Liturgija koja je gestama i riječima osobito bogata i simbolički značajna ovih dana koji su pred nama, ne želi nam samo prepričati što se dogodilo prije gotovo 2000 godina, već želi uvremeniti prošlost u sadašnjost. Drugim riječima, po svetim činima, po svetoj liturgiji, mi ulazimo u Kristov čas i Kristov čas ulazi u naše vrijeme. Tako nismo samo slušatelji nekog izvještaja iz prošlosti, već sudionici u tim događajima. Prema tome, slaveći liturgiju svetog trodnevlja, mi postajemo sustolnici Isusa Krista na posljednjoj večeri. Pratimo ga na putu muke i promatramo njegovu spasiteljsku smrt na križu, te ga konačno susrećemo kao pobjednika nad smrću koji nama obećao to isto. Sve to uvijek iznova uvremenjuje se u otajstvu kojeg slavimo svakodnevno, izuzev Velikog petka i Velike subote, s obzirom da vazmeno bdjenje pripada slavlju Uskrsa, a to slavlje je sveta misa. Evo, u nastojanju da otkrijemo zašto se dogodila posljednja večera, zašto se dogodila muka smrti i uskrsnuće Isusa Krista, a što proslavljamo u svetom trodnevlju, na određen način pomaže jedna rečenica iz Evanđelja kojeg ćemo čuti na Veliki četvrtak, točnije u misi Večere gospodnje, a ta rečenica glasi: Isus je znao da je došao njegov čas da prijeđe s ovog svijeta Ocu, budući da je ljubio svoje one u svijetu, do kraja ih je ljubio. Upravo je, dragi slušatelji, Kristova ljubav do kraja najbolji tumač svega što se zbilo tih dana koji su postali središnjom liturgijom crkve. Zanimljivo je zapaziti da misa Večere gospodnje započinje znakom križa, a da blagoslov slijedi tek na kraju vazmenog bdjenja. Drugim riječima, sve što ovih dana u svetom trodnevlju slavimo zapravo je jedna liturgija, ujedno i najbolje tumačenje otajstva svete mise, jer je sveta misa, Euharistija, aktualizacija Božjeg djela spasenja, koje je pak čin njegove neizmjene ljubavi prema čovjeku. Budući da se čovjek grijehom udalji od Boga, Bog postaje čovjekom da bi mu se približio, te se iz te ljubavi za nas preda u smrt, da bi predajući svoj život nama omogućio život vječni. Upravo se kroz sveto trodnevlje najbolje razlaže otajstvo Euharistije koje i samo u sebi sadrži ključ razumijevanja u pokliku, to jest odgovoru na tajna vjere, a to je: Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Svaka sveta misa je tako susret s Kristom, raspetim i uskrslim, u iščekivanju novosti života, što će se u punini ostvariti njegovim ponovnim dolaskom na koncu vremena, kada ćemo u cjelovitosti svoga bića biti dionicima vječne slave trojedinoga Boga. I dok u liturgiji Velikog četvrtka
slušamo izvještaj o posljednjoj večeri, može nas začuditi kako su izostavljene riječi ustanovljenja koje spominju sinoptici, to jest Matej, Marko i Luka, a uzima se evanđelje po Ivanu, koje nam doduše donosi mnogo detalja s posljednje večere, ali ne i riječi ustanovljenja. Sigurno je jedan od razloga taj što na misi Večere Gospodnje slušamo kratki, ali ujedno i najstariji zapisani izvještaj iz prve poslanice Korinčanima apostola Pavla koji nam donose riječi ustanovljenja. Drugi razlog je taj što ćemo te riječi ustanovljenja Euharistije čuti u samoj Euharistiji koja je aktualizacija, to jest posadašnjenje Isusove večere koju je slavio sa svojim apostolima. Na Veliki četvrtak, ali i svaki put kada se slavi sveta misna žrtva, mi postajemo sustolnici Isusa Krista i apostola na večeri koju je Isus slavio prije svoje muke. Da bismo tog stola bili dostojni, a u kojem ne primamo znak, već istinsku prisutnost Krista, trebamo se očistiti svega onoga što je nedostojno svetoga. Znamo da je Mojsije morao skinuti obuću na svetom tlu pred gorućim grmom. Tako Isus u evanđelju pere apostolima noge i skida prašinu s njihovih nogu da bi čistih nogu mogli pristupiti svetinji. Noge su simbol našeg ovozemaljskog života jer njima dotičemo ovaj svijet u kojem se nalazimo u stalnoj grešnoj prigodi te svakodnevno upadamo u grijeh kojim smo korak dalje od Boga, a korak bliže propasti. Stoga Isusova gesta pranja nogu teološki vrlo značajna i simbol je onoga što slijedi. To je gesta Boga koji silazi na svijet, koji se prigiba i preuzima na sebe našu ljudsku narav, te postaje grijehom da bi nas oslobodio i očistio od grijeha. Ovo je bitna pashalna gesta koja označava da ćemo po Kristovom poniženju postati dostojni biti Božjim sustolnicima u nebu. No Božji smo sustolnici već u svakom euharistijskom otajstvu koje slavimo, pa je tako gesta pranja nogu simbol krštenja i ispovjedi, sakramenata koji nas čiste i osposobljavaju za euharistijski stol. Svaka misna žrtva uključuje priznanje i oproštenje grijeha u pokajničkom činu koji nas čisti od lakih grijeha te nas tako čini dostojnima primiti Krista pod prilikama kruha i vina. Dragi slušatelji Hrvatsko-katoličkog radija, evo nas ponovno u emisiji Pod križem gdje večeras razmatramo o svetom trodnevlju u otajstvu svete mise, to jest Euharistije. Evo zanimljivo je i posljednju večeru koja je i temelj svete mise, to jest Euharistije, promatrati u kontekstu židovske pashalne večere. Naime, iako se kao što znamo pasha i pashalna večera odnosila na izbavljenje čitavog naroda iz egipatskog ropstva, iz samog izvještaja o pasi u knjizi Izlaska vidimo da se ona slavila u obiteljskom krugu u kući, a ne u hramu. Kuća je tako postala simbolom mjesta spasenja, jer oni koji su bili zajedno u kući, koja je pak obilježena krvlju janjeta, bili su spašeni. Tako je kuća mjesto zaštićenosti i mira, mjesto koje omogućuje život i sve drži na okupu. Stoga svaka crkva u kojoj se slavi sveta misa ima istu ulogu, da u zajedničkom slavlju Boga, koji nas je oprao krvlju svoga sina, bivamo zaštićeni od vječne propasti. Bitno obilježje Pashe je zajedništvo i blagovanje. Naime, budući da se Pasha slavila u obitelji, oni bi koji bi hodočastili u Jeruzalem za vrijeme Pasha, nisu imali obitelj da bi s njome zajednički slavili blagdan, okupljali bi se u takozvanu pashanu obitelj, hebrejski čaburah. Time se naznačuje da obitelj nadilazi krvno srodstvo. Po tome što nam je Bog stvoritelj i otac, svi postajemo obitelj u slavlju tog istog Boga.
Upravo je s takvom zajednicom svoju posljednju pashalnu večeru slavio i naš gospodin Isus. Apostoli su njegova pashalna obitelj, a aktualizirajući to tajnstvo, i mi sami na svakoj misi postajemo Kristova obitelj. Stoga je zajedništvo vjere i ljubavi preduvjet da bi se euharistijsko tajnstvo moglo uopće u punini ostvariti. Jer nije samo cilj blagovati tijelo Kristovo, već u zajedništvu s ostalima postati tijelo Kristovo. I ovdje dolazimo do drugog važnog dijela pashalne večere, a to je zajedničko blagovanje. Ono je spomen na izbavljenje od ropstva zlu. Na određen način, to je blagovanje savez sa živim Bogom, ulazak u poseban odnos s njime. Isus to znatno produbljuje, jer ne traži da nas stavljamo obilježavati pashalnu večeru, već večeru njegovog samopredanja. Stoga su nalog ovo činite meni na spomen, Isusovi apostoli od početka shvatili kao zahtjev da se taj obiteljski susret i blagovanje hrane saveza vrši u dan Isusove pobjede nad smrću, dakle svakog tjedna u nedjelju, a ne samo jednom godišnje. Kasnije se slavlje Euharistije protegnulo i na ostale dane. Novost posljednje večere je ta što Isus u njoj daje samoga sebe. Sveta misa je primanje Isusa koji nam se daje. Po blagovanju tijela i krvi Kristove mi ulazimo u krvno srodstvo s Isusom, a tako i jedni s drugima. Po svetoj misi doista postajemo obitelj, jedno tijelo koje je povezano i oprano Kristovom krvlju vodi prema ostvarenju smisla postojanja u vječnosti. Tako je sveta misa ne samo sustolništvo na posljednjoj večeri, već i Isusova žrtva na križu, ali dakako i njegovo uskrsnuće. Bez ove cjelovitosti, misa bi ostala tek komemoracija, a ne aktualizacija, što pak postaje upravo zahvaljujući križu i uskrsnuću. To nam otkrivaju i same riječi pretvorbe koje slušamo na svetoj misi, a preuzete su iz Evanđelja. Predajući kruh apostolima, Isus govori: "Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati." Dok predajući čašu, naznačava da je ona čaša njegove krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za nas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Upravo u tajnstvu Velikog petka ove riječi dobivaju svoje ispunjenje i smisao. Krist se za nas predaje, on za nas proljeva svoju krv kojom sklapa vječni savez, po kojem su nam pak otvorena vrata raja. Kao što je krv vazmenog janjeta spasila Židove od anđela zatornika, tako nas krv Kristova spašava od osude na vječnu propast. Krist je na križu postao pomirna žrtva nakon koje više ne treba drugog prinosa, jer se po savršenoj žrtvi Bogočovjeka čovjek u potpunosti biva otkupljen. Tako je zapravo posljednja večera bila anticipacija Isusove otkupiteljske smrti na križu. No da je sve ostalo samo na križu, Euharistija bi bila komemoracija razapinjanja i ukopa Kristova, večera uspomene na prestanak Isusova života. Stoga svoju puninu, pashalno tajstvo dobiva upravo uskrsnućem Isusovim, po čemu nam sada Euharistija biva susret s uskrslim, primanje onoga koji je pobjedio smrt da bi i nama omogućio besmrtnost. U ovom trenutku valja nam nakratko zastati i promisliti o središnjem o tajnstvu kršćanstva, to jest o uskrsnuću. Ukoliko pokušavamo shvatiti o tajnstvu uskrsnuća, nužno nailazimo na prepreku jer nema ništa slično s čime bismo ga mogli usporediti. Znamo da uskrsnuće nije oživljavanje mrtvaca i povratak u ovozemaljski život, kao što je to bio biblijski slučaj s Jairovom kćeri ili pak Lazarom.
Sam događaj uskrsnuća ostaje nam misterij, otajstvo, jer ga nitko nije vidio niti zabilježio, pa ono ostaje božansko otajstvo presvetoga trojstva. Kategoriju uskrslog tijela ne možemo pojmiti jer to nisu uspjeli čak ni Isusovi suvremenici, budući da ni sami ne znaju kako ljudskim jezikom opisati što se to dogodilo. Apostoli uskrslog Isusa ne prepoznaju po viđenju, već po unutarnjem iskustvu kojim svjedoči kako je pred njima prisutni uistinu On, Krist. Uskrsli, znamo iz Evanđelja, jede ribu, ali ne doduše zbog gladi, već da pokaže kako nije privid, da dokaže kako uistinu posjeduje tijelo. Daje se opipati, a opet ni materija mu nije zapreka da kroz nju ulazi u prostor. Jednostavnije rečeno, uskrsli ima tijelo, ali za njega više ne postoji veza sa zakonima tjelesnosti, već zakonima duha. Uskrsnuće je novi život koji nije podložan zakonima promjenjivosti i smrti, a ne radi se o isključivo Isusovom, to jest individualnom događaju, već je to događaj za čitavo čovječanstvo kojim je otvorena nova dimenzija postojanja po kojoj mi živimo u Božoj besmrtnosti. Tako je vječni život zapravo život u onome koji je jedini vječan, a uskrsnuće je pridruživanje produhovljenog tijela tom obliku života. U toj perspektivi samoga uskrsa, primati pričest u kojoj primamo uskrslog Krista znači blagovati hranu koja nas preobražava i osposobljava za vječnost. Samim time možemo reći, svaka bi nam pričest doista trebala biti preporođenje za nebo i trebali bismo je pristupati sa puno većim strahom poštovanjem nego što joj često pristupamo. Dragi slušatelji, ponovno smo u emisiji Pod križem gdje razmatramo o Svetom Trodnevlju, o tajstvu Euharistije. Evo, na temelju svega onoga što smo do sada čuli, što je do sada izneseno, mogli bismo reći kako nas Sveta Misa i primanje pričesti otvara novom, odnosno vječnom životu, jer, kako nam kaže Isus u Ivanovom evanđelju, tko ne blaguje njegovog tijela i ne pije njegove krvi, nema života u sebi. To pak znači da je za svakog kršćanina vjernika Sveta Misa vrhunac i izvorište tog vjerničkog života. Istinski život vjere bez Euharistije i pričesti je nemoguć. No Euharistija nije svrha samoj sebi. Ona nas potiče na prepoznavanje Krista ne samo u otajstvu posvećena kruha i vina, već i u bratu i sestri do mene. Euharistija nam tako biva lijekom da naše kameno srce progleda, te Krista ljubi i služi u bližnjima. Euharistija nas zapravo osposobljava za vršenje poslanja koje je Bog za nas odredio. Stoga je, možemo reći, na određen način bogohulno da nakon pričesti ostajemo isti. Trebali bismo postati onaj koga smo primili. Valja istaknuti i to kako je pashalna gozba u svojim počecima bila dio kulta nomadskog naroda. Stoga nas ovo tajstvo podsjeća na to da smo ovdje na ovome svijetu samo putnici, gosti na zemlji, da nam ne pripada ništa te da ono što i posjedujemo dijelimo s drugima, kao što su Židovi podijelili pashalnu večeru, kao što nam se Krist darovao u posljednjoj večeri. Ovaj život je samo jedno hodočašće prema novome svijetu, a na to nas podsjeća Isusova muka i smrt, a smisao svemu daje uskrsnuće koje nam obećava prijelaz u vječnost. Neka nam, draga braćo i sestre, dragi slušatelji, svako slavljenje Euharistije i svaka pričest koju primamo bude korak što većem suobličavanju s Isusom Kristom da bismo po životnim križevima i kalvarijama postigli radost uskrsnuća. Evo, nakon ovog, usuđujem se reći, doista kratkog promišljanja o slavlju Svetog Trodnevlja, koje se pak aktualizira, dakle posadašnje u svakoj svetoj misi,
Valjalo bi s većim strahopoštovanjem sudjelovati u tajnstvu koje uvremenjuje Božje djelo spasenja. Upamtimo, na misiji, baš kao i Svetom Trodnevlju, ne slušamo izvještaj o prošlosti, već ulazimo u Isusov čas koji zahvaća naše vrijeme. Stoga bi svaki euharistijski susret trebao biti našom preobrazbom u onoga s kime se susrećemo i koga primamo, a to je, kako kaže hvalospjev uskrsnoj svijeći, Krist uskrsnuli, povratnik od mrtvih koji živi i kraljuje. One koji nas je svojom smrću i uskrsnućem oslobodio da bismo bili s Bogom ovdje i u vječnosti. Dragi slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, evo nas ponovno u emisiji Pod križem, gdje smo danas razmatrali o Svetom Trodnevlju, o tajstvu Euharistije. Evo, može nam se učiniti možda i odviše teološkom temom, ali ono što u svojoj biti jest današnja kateheza, današnja emisija željela poručiti, da evo Sveto Trodnevlje na određen način razlaže o tajstvo Svete Mise, da zapravo kroz tri dana možemo vidjeti što se to u Svetoj Misi događa, gdje je zapravo po njoj, koja je pak s druge strane aktualizacija Svetog Trodnevlja, bivamo ne samo slušači nekog povijesnog izvještaja, već bivamo sudionici. Evo, s Kristom smo na Svetoj Misi sustolnici, pratimo ga na njegovom putu muke i smrti, ali ga i susrećemo živog uskrslog i takvog ga primamo u Svetoj Pričesti, te bismo trebali po toj pričesti i po svakoj Svetoj Misi postati onaj koga primamo, postati živo svetohranište, donositelji Krista onima koji nas susreću. Evo, ovu emisiju završit ćemo jednom prigodnom molitvom. Naime, radi se o pričesnoj molitvi koju mole vjernici istočnog, to jest bizantskog obreda, dakle bilo pravoslavni, bilo grkokatolici, i tu molitvu mole kako svećenici, tako i narod zajedno, a koja je, rekao bih, vrlo zgodna priprava za samu svetu pričest i možda onim trenucima dok malo i dulje čekamo svetu pričest bismo je mogli izmoliti. Molitva glasi: Vjerujem, Gospode, i ispovjedam da si ti zaista Krist, Sin Boga živoga, koji si došao na svijet da spasiš grešnike od kojih sam prvi ja. Za pričesnika svoje tajne večere primi me danas, Sine Boži, jer neću izdati tajnu tvojim neprijateljima, niti ću ti poljubac dati kao Juda, već ti se kao razbojnik ispovjedam. Spomeni me se, Gospode, kada dođeš u kraljevstvo svoje. Spomeni me se, vladaru, kada dođeš u kraljevstvo svoje. Spomeni me se, sveti, kada dođeš u kraljevstvo tvoje. Da mi priče s tvojim otajstvima, Gospode, ne bude na sud ni na osudu, nego na ozdravljenje duše i tijela. Bože, milostiv budi meni griješnomu. Bože, očisti grijehe moje i smiluj mi se. Bez broja sagriješi, Gospode, oprosti mi. Dragi slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, bila je ovo još jedna emisija Pod križem. Večeras smo razmatrali o Svetom Trodnevlju u tajnstvu Euharistije. S vama je bio Krunoslav Kolar, koji vam pak želi blagoslovljeno ovo Trodnevlje, ove dane u kojima se spominjemo na kako nas je uzvišen način Gospodin otkupio, koliko nas Bog ljubi, pa odgovorimo i mi svojim životom na tu ljubav ljubavlju. Ostanite dalje uz program Hrvatskog katoličkog radija. Srdačan pozdrav i Božji blagoslov.